Prezidente, šta nas to očekuje? Vidjeli smo malo kroz emisiju Sport nedeljom i najave. Jedan veliki događaj u ovom vašem svepopularnim sportu. Da, najveći događaj ove godine u svijetu obaranja ruke, svjetski kup Sokol Marić 9. svibnja, znači iduću subotu na Cvjetnom trgu. Odlično. Imamo ovdje dva predstavnika iz iste obitelji, je li tako? Tako je. E sad, kad kažemo... Najjača obitelj. Najjača obitelj. Vidjet će naši gledatelji šta mi ovaj mlađi napravio vašem dragom Anti. Dražene, kad govorimo o vašoj povijesti, onda kažu u onoj bivšoj vojsci kad ste bili, da je koliko je vojnika moralo proći pored vaše ruke najprije da bi mogli izaći negdje ili u ne znam, izlazak vani ili otići na klopu ili već nešto. Prvo je morao se doći kod Dražena, ajmo da vidimo majstore ko je bolji. Ta priča, je li to lovačka ili je to ozbiljna priča? To je ozbiljna priča. Dogodilo se prije satima 30 godina. U Jugoslavenskoj narodnoj armiji gdje sam služio vojsku u Puli, organizirali smo turnir. Koliko je trajao turnir? Mjesec dana? Ta turnir je trajao 7 dana. Znači, dnevno, ne znam, 10 do 15 borbi i ljudi su ispadali na jedno ispadanje. Na kraju sam završio u finalima, bilo je ono svakakvih od 50 kg do, znate kakve vojsci, do ne znam, 150 kg završio sam. I koliko ih je prošlo? Pa oko 1500. I svi su kleknuli? Svi, da. Majko moja. I tu je to počelo. I onda kažemo zašto je propala bivša država. Pa evo zašto je propala. Nema, zna se. Marko, nasljednik oca, nasljednik ove lijepe priče, kako si završio u ovom sportu? Pa ja sam krenuo trenirati, znači kad je on krenuo i eto, evo me, tu sam. Dosta si jak, vidim, vrlo u kratkom vremenskom periodu u Europi si ostvario sjajne rezultate. Da, znači nakon 2 godine, europska bronca. Odlično. Tema, kao što vidite, svjetski kup, borba svjetskog kupa u obaranju ruke. Predsjednik, legenda i onaj koji će to tek postati su s nama u studiju, Aleksandar, Dražen i Marko. Predsjedniče, što znači ovakav turnir? Koja je to snaga, evo, nekoliko dana prije samo natjecanja? Koliko imamo prijava? Otkud dolaze? 200-tinjak na natjecatelja. Pa trenutno među vodećim obaračima na svijetu, 20 država u najjačim postavama. Interesantno je da smo zbog velikog interesa građana, amatera koji nikad do sada još nisu probali obaranje, morali oformiti i jednu novu početničku kategoriju, jer imamo stvarno nevjerojatan upit s obzirom na cijelu kampanju. Ljudi su zainteresirani probati kako se osjećaju. Tako da na svjetskom kupu na Cvjetnom, gdje koristim sada priliku također pozvati sve ljubitelje obaranja, jer prije ili kasnije svi su probali obarati, znaju o čemu se radi, mogu slobodno probati u jednoj kategoriji početnika. Kada? I bit će sudionici na svjetskom kupu. Kada? Subotu ujutro od 11 sati. Prijave su od 8 do 10, tako da slobodno dođete na Cvjetni od 8 do 10. Prijavite se, važete i unutra ste. Znači, najsnažniji muškarci na Cvjetnome. Najsnažniji. Žene moje, blago vama, blago vama. Kad govori, ušli ste u obitelj Hrvatskog olimpijskog odbora? Ušli smo, hvala Bogu, krajem prosinca prošle godine smo postali po nomenklaturi pri Olimpijskom odboru sport, a sutra, mala ekskluziva, sutra Skupština Olimpijskog odbora glasuje za primitak obaranja ruke kao člana Olimpijskog odbora i to je u ovih 6 godina kruna rada saveza, jel je prepoznat naš rad i nadam se da će sutra biti jednako stepenica više. I u toj stepenici, kad već govorimo s predsjednikom, Ministarstvo sporta, gradonačelnik grada Zagreba, predsjednica Republike Hrvatske, svi su stali u potporu ovog natjecanja koje će biti ovdje u Zagrebu. Je, prepoznali su trud i prepoznali su razinu natjecanja, jer razina je stvarno najviša. Dražene, kao što smo rekli, legenda. Kažemo iz razloga toga što biti aktualni svjetski evropski prvak u obaranju ruke ima jedna dogodovština vezana za Rusa. Je li? Šta je to bilo sa tim Rusom? Šta se to dogodilo? Je li biti svjetski evropski prvak zaista tako lagano? Pa gledajte, jednu mašineriju kao što je Rusija imati za protivnika u obaranju i pobijediti ga, znači biti na vrhu svijeta, ostvariti takav rezultat, mislim da je to san svakog sportaša. To nema veze sa kilogramima, to, mislim da kad gledamo i ove kadrove, to hoću reći. Da, postoje kategorije, znači, ali postati prvak svijeta u nečem što volite, to je vrh vrhova i mislim taj osjećaj ja ne mogu vama objasniti. Jeste li vi u kategoriji svojoj ili u nekakvoj apsolutnoj? Ne, ja sam u svojoj kategoriji svjetski prvak, znači 70 kg. Do 70 kg. A bez problema bi mogli s ovima drugima? Mislim, probat barem. Pa, da, probao sam ja puno puta. Znači, kilaža igra ulogu puno, ali nije odlučujuća.
Kažu da na Križevačkom spravišću stavite stol i da tko pobjedi Dražena od ljudi nevezano za kilažu i ruku dobije dobru nagradu. Jel se to dočeka i noć onda, kako govorimo o bivšoj državi, odnosno bivšoj vojsi, kad ih je trebalo 7 dana izreda sve? Pa eto, 2 godine za redom sad već upravo da ljudi, jer puno me spitavaju po ulicama, ne znam, po kafićima, hoćemo probati obarati i tako, onda ja to izbjegavam. I onda napravimo jedanput godišnje na jednom spravišu gdje se okupe jako puno ljudi, stavimo stol i ljudi probavaju. Ja stojim za stolom dok me ne skinu. Mislim, uvijek padne noć, počnemo negdje oko 3 sata popodne, ne znam, do 9-10 na večer, ono, već ne mrete od sunca izdržati i obično sve pobijedi. Jasno. A Sin je, vidim, dobrim stazama ide. Markane, ti sa 15 pobacao sve u Europi od 18 godina. Mislim, kad govorimo sve, kad govorimo o bronci, a ko je bio bolji onda? Kako to mislite? Ko je bio drugi, treći? Aha, pa Rus, Rus i Gruzijac je bio drugi. Nažalost, neko je morao biti bolji. Dobro. Rus i Gruzijac. Da, tako. Što su oni imali u tom trenutku kad si se tukao za eurotitulu bolje od tebe? Pa ja sam tad imao 15, oni su svi imali 18. Za početak. Znači da, za početak. To su znači 2 godine više iskustva i to je puno. Zato što 2 godine znači mnogo. Ovo kad smo gledali sad, Marko, kadrove, ne znam je li je režak usta, kad si mene koji sigurno imam barem 5 kila više od tebe, malo više. Da, evo režak, govori je. Praktički ta tehnika je vrlo važna u ovom sportu, tako? Naravno, da. Važno, da. Ali nije odlučujuće. Koliko je važna tehnika u odnosu na ovo što nije odlučujuće? Pa recimo 30% vam je sigurno tehnika. Ostalo morate biti u top formi, morate stvarno biti u treningu, inače nemate kaj tražiti. I što je ključno, gospodo? Evo, što je ključno kad govorimo sada o tom obaranju ruke? Naravno, tu uvijek kažeš to su najjači frajeri, to su najjači ljudi, ljudi koji imaju ruku, stisak, muževni, svašta nešto. E sad, govorimo 30% je tehnika, ali što je ostatak čini? Pa kad gledam, Marko, ti nisi ništa jači od svojih, recimo, svojih vršnjaka, kažemo to tako. Pa vizualno, znači vizualnom dijelu. Može obarač zavarati iz razloga što se ne radi o klasičnom vježbanju fitness gdje imaju velike bicepse. Njima su osnovno oružje podlaktice, tetive i zglobovi. Ali tehnika i trening kao i u svakom sportu. Znači neki potencijal postoji za početak. Oni su svi koji se jave na obaračke klubove su sami po sebi bolji. Ali nakon toga jedan sustavan trening i radi i bez toga jednostavno nema rezultata. Daj to mi reci. Dražen će. Pazite, morate biti i psihički pripremljeni za to. Znači ne možete doći za stol ako nemate u glavi ucrtano da ćete pobijediti. Ne možete razmišljati ono, izgubit ću. Onda 90% gubite. Znači, dobro, atetive i ovo, kako to jačati? Čime se to radi? Postoje posebni trening za to. Znači, najviše mi treniramo za stolom, ali imate posebne treninge, znači, koji treniraju samo zglobove, podlaktice, tetive, koji nemaju veze sa mišićima, nikakve ne. To ono. Tako da vi vidite čovjeka, ne znam, sa 60 kg, onda pobjedi nekoga sa 100, jasno jer je utrenirao upravo to. Sad razmišljamo ovako, ko da vi trenirate nogomet, a ja treniram košarku i igrat ćemo košarku. Aha. Normalno da ćete izgubiti. Jasno, jasno. To je neka usporedba. Ali svakako, gospodo, evo prije kraja, brzo leti ovo vrijeme. Želimo dati maksimalnu potporu nečemu što nas vraća negdje u doba naše mladosti, kad su muškarci znali jedan drugom kazati, ajde majstore, dođu, ajde, ja vidim ko je jači od tebe, kad su se neke stvari onako sportski rješavale, kažemo to tako. Vraćate nas, kažemo, u mladosti nekakav plemeniti moment koji će se dogoditi ovog vikenda u Zagrebu, predsjedniče. Još jednom najavimo ga, recimo. 9. subota od 10.30 krećemo sa prezentacijom osoba s invaliditetom, obaranja ruke s paraolimpijskim zajedno i od 11 sati kreće svjetski kup. Pozivam još jedanput sve gledatelje zainteresirane za natjecanje. Slobodno se prijavite u kategoriju početnika. Od 8 do 10 su vaganja i prijave u subotu 9.5. Sokol Marić, svjetski kup, Zagreb.